Hvala Isus i Marija, dragi moji slušatelji. Evo nas u još jednoj novoj emisiji Put srca. Dobrodošli. Statistika bračne trajnosti, nažalost, iz godine u godinu je sve poraznija. U našim krajevima evo ispada da se skoro svaki treći brak raspadne, a u razvijenim zemljama poput Amerike i svaki drugi. Sve to ostavlja neizbrisive razlome, sukobe, rane, boli i oštećenja, ne samo za pojedince i djecu koji to proživljavaju, nego sve to stvara i raspukline društva i svijeta u kojem živimo. Iz braka i obitelji sve proizlazi, cijelo tkivo društva u kojem živimo. Stoga o važnosti braka nikad nije na odmet govoriti. I fra Slavko je uvidio važnost ulaganja u obitelj, jer i sama Gospa u više navrata u porukama upozorava koliko je važno da se obitelji ljube, da mole zajedno, da budu ona prva temeljna živa crkva. Ako će nas Bog na kraju suditi po dobrim djelima, žrtvi i ljubavi, nije li upravo obitelj mjesto gdje se to najviše može živjeti i prikazivati? Obitelj i brak su najveći oltari žrtvovane ljubavi. Stoga se u Međugorju svake godine organizira duhovna obnova za bračne parove. Ove godine glavna predavačica bila je doktorica Jozefina Škarica. Doktorica Jozefina je inače već više puta bila predavačica na duhovnoj obnovi za bračne parove, a gostovala je i na jednoj od prošlih korizmenih tribina za međugorske župljane. Njezina predavanja odlikuju se jasnoćom sagledavanja problema i konkretnošću savjeta u muškoj i ženskoj komunikaciji te odnosima. Tako i danas ona ističe kako je uloga muža u današnjem društvu nažalost postala sve više uloga velikog ekonoma. Zbog nje se muškarac uglavnom potpuno posvećuje radu, izbiva po cijele dane od kuće i tako postaje sve manje prisutan u životu žene i djece. Druga je pogreška ta što se muškarac i žena ne poznaju, odnosno ne poznaju načine vlastitog funkcioniranja, niti funkcioniranja svog partnera, pa radi toga dolazi do niza kratkih spojeva u njihovoj i onako oskudnoj međusobnoj komunikaciji. Također, doktorica Jozefina često naglašava koliko je važno shvatiti da je brak živi organizam, koji se treba svakodnevno ohraniti ljubavlju i povjerenjem, a nadasve izdvojenim vremenom za drugoga. Ističe koliko je prvenstveno važno da se muž i žena međusobno ostvare kao supružnici, jer će se njihovim odnosom hraniti njihova djeca. Hraniti će se emocionalno, ali i odgojno, budući da su roditelji glavni modeli ponašanja za uloge muža i žene koje će djeca preuzeti u budućnosti. Dobar brak jedini je preduvjet za dobar odgoj djece, kaže doktorica Jozefina. Pa budući da je doktorica Jozefina boravila evo ovih dana u Međugorju na ovoj duhovnoj obnovi za bračne parove, ugrabili smo je na trenutak i postavili smo joj par pitanja upravo za ovu emisiju Put srca. Pa poslušajmo u nastavku. Hvala Isus i Marija, s nama je doktorica Jozefina Škarica, pa evo, ćete malo sami nešto reći o sebi, da ne moram ja. Dobro, evo, hvala Isus i Marija, ja vas pozdravljam lijepo. Pa, šta reći, za sebe, evo, struku želim reći, jer ovo sve što ja radim, mislim da je veliki Božji dar, jer me je uputio u ovu struku, ali ja imam medicinu, specijalizaciju školske medicine i još dodatno za savjetodavca za mlade brak i obitelj. Znači, nekako čitav moj život je, evo, rad s ljudima, odnosi, njihovi problemi, kako iz njih izaći, zdravstveni, bilo psihološki.
A ako su duhovni, onda ih upute svećeniku, jer mislim da su oni tu broj jedan. Da. A kako ste uopće, kako ste došli, evo recimo, na ovu, kako ste otkrili ovu misiju, možda koju vam je Bog dao, da se uključite tako intenzivno baš u pomoć ovo bračnim parovima, bračnom savjetovalištu, nekakvom odnosima muškarca i žene? Pa zato što sam 20 godina radila u domu zdravlja baš kao liječnik školske medicine. I tu sam imala djecu i roditelje. I recimo, dijete koje u školi je bez uspjeha, loše i tako dalje, uvijek sam kontaktirala s roditeljima. I onda bi zapravo vidjela da je tu problem. Problem je bio u njihovim odnosima, u njihovoj patnji, u njihovoj muci. Za djecu nisu imali vremena ili njihov stil ponašanja, vika, dreka, sve to utjecalo na djecu, znate. Tako da su djeca onda dobivala loše ocjene i zapravo se prozivalo djecu, a trebalo je pomoći roditeljima u smislu bračnog para. Evo i tu se polako rodilo, evo pekla sam zanat, da tako kažem. I onda još Bogu hvala, došla je jedna edukacija iza svega toga u Zagrebu od 5 semestara, koju evo su nam platili Caritas Europski, ali fantastično sa svim predavačima sa katedri. Prošla sam i to i vidjela sam da je to to, da me Bog vodio. Evo do ovoga sad. Evo ovdje u Međugorju ste glavni predavač, možemo reći, na seminaru za bračne parove, ali niste u Međugorju stranac, već više puta ste bili predavač i na seminaru za bračne parove i na korizmenim tribinama. Pa nekako šta vi ovako sam, imate puno toga stvarno lijepoga za reći, svaka vaša skoro rečenica bi se mogla citirati, ali šta onako nekako neka glavna poruka koju vi pokušavate prenijeti bračnim parovima? Pa da se vole i da hrane tu bračnu ljubav, da se vrate jedan drugom, da puno više vremena daju jedan drugom, jer sebe su vrlo brzo, muž i žena sebe stave na zadnje mjesto. Kad počnu dolaziti djeca, djeca su broj jedan, onda moraju puno raditi, što, ako imaju više djece, još više moraju raditi. Zapravo njih dvoje polako se udaljavaju i postaju stranci i postaju nezadovoljni. E sad to nezadovoljstvo polako izlazi iznutrine i ruše još dodatno jedan drugoga, a u biti su žrtve jedan i drugi, pa mogu reći žrtve neznanja. Neznanja. Svi smo mi neke žrtve u životu ako se tiče posla, ali kad ljubav u braku ne uspijeva, onda je to veliki znak, njih dvoje ne znaju održavati svoje odnose, jer u sve treba ulagati. Vidite, u što god mi u životu ulažemo, to nam uspije. Ulažemo u kuću, sagradimo kuću, ulažemo u vrt, imamo krasno povrće. Što god. A ljudi ne ulažu u brak, prvo ne znaju što i na koji način. Evo, to je nekako bit svih ovih susreta za bračne parove i zapravo razgovore s njima. Kako riješiti, kako početi komunicirati, na koji način, kako hraniti bračnu ljubav, kako odvajati vrijeme jedan za drugoga najprije, kako sebe i jedan drugog prvo staviti opet na prvo mjesto. I ima posla. Imate li neke konkretne savjete koje kažete? A pa ne mogu sad vama to reći doista. Ovako u sekundu, znate, mene ljudi često zovu, ajde dođite održati jednu tribinu za brak. Pa na kraju ovako ovih svih mojih životnih iskustava ja zapravo taj stil odbijem. Ja kažem, nemojte se ljutiti, ali ja jedan sat o braku kojega mi živimo 100 godina, da tako kažem, i lijepo nam je, ružno nam je, mučimo se i triumfiramo i ne znamo šta ću ja reći za jedan sat. Zato nemojte se ljutiti na ovo pitanje, nekako ne mogu odgovoriti. Vidite, u svemu što započnemo postoji nekakav uvod, postoji sadržaj, postoji zaključak. Pa mislim da je tek brak tako jedan teren u kojeg moramo početi od početka, ne možemo od krova. Dobro. Je li tako? Dobro. Ima recimo nekakva slika, kako vi vidite, kako je sad, ne znam da li i ovo preširoko pitanje, situacija uopće, recimo, braka i ovdje kod nas u Hrvatskoj, kako vam se čini? Pa teška je situacija. Pa ste, prvo, uvijek ima krasnih i dobrih brakova i ljudi koji o sebi vode brigu, a to je jako bitno i važno. A puno ih i više onih koji preskoče sebe, nehotice, znate. Sve ovo što se događa, nažalost, teško i ružno, je najčešće nehotice. Jer svako ulazi u brak, mislim, moj će brak uspjeti, mi ćemo biti najbolji kao što smo evo do sad. Lako je biti najbolji dok su muškarac i žena sami.
i doista skoncentrirani jedan na drugoga. A čim počnu dolaziti djeca, pa dolaziti brige druge, pa ne znam, nekakav krov nad glavom, pa posao, pa ima posla, pa nema, pa šef me krivo gleda, pa sve. Zapravo, na toliko strana se to dvoje ljudi razdaje i želi riješiti, a sebe ispuste. Eto. I zato tu ima doista, evo moramo ići. Aha, samo da vas pitam. Iskustvo vjere, da li ste vidjeli da li ovoga, bračni parovi koji imaju nekakav vjernički život, da li su ti brakovi bolji? Ovako, sigurno su bolji jer su strpljiviji i jer navikli su trpiti. Vidite kako vam to govorim, trpiti. Nije brak mjesto baš da se treba trpiti. Oni trebaju naučiti. Znači, samo čista vjera nije dovoljna za brak. To je trećina čovjeka. Mm-hmm. A gdje su one druge dvije? Mm-hmm. Ej, one druge dvije su za brak. Gdje je tijelo? Gdje je psiha? Gdje su problemi s te strane i gdje je rješenje tih momenata u braku? Znači, apsolutno da vjera, ali uz nju je ovo drugo. Za trenutak ćemo prekinuti ovaj naš razgovor i odmorit ćemo se uz jedan glazbeni broj. To će biti Džibonijev Oprosti, jer na kraju najvažnije je ono što supružnici trebaju svakodnevno činiti, jedan s drugim opraštati i opraštati. Dragi slušatelji, vraćamo se u emisiju Put srca. Ovaj put s nama je doktorica Jozefina Škarica i govorimo o važnosti braka, važnosti obitelji, važnosti ulaganja u brak. Ali evo, za kraj postavili smo doktorici jedno pitanje vezano baš uz temu emisije Put srca, a to je njezino iskustvo s bračnim parovima i brakom u kojem se dogodi dijete s poteškoćama. Dobiti dijete s poteškoćama je dodatna poteškoća. Svi roditelji kad žele imati dijete i majka kad ga nosi, jasno, prvo i osnovno je Bože da ga rodim zdravog, jel? Da bude zdravo i što je normalno i hvala dragom Bogu najviše djece tako. A međutim, evo, dogode se i neki momenti kad se rodi dijete mentalno retardirano, s Downovim sindromom, na izgled zdravo za godinu, dvi, tri, autizam se pojavi, mislim, evo, velike, velike teškoće. Prvo i osnovno je rad, jedan rad s roditeljima. Roditelji, treba im pomoć da prihvate da imaju dijete s poteškoćom. To je najteže, znate. I ja se sjećam svoga rada kao školski liječnik kad bi imala dijete sa 7-8 godina na sistematskom pregledu za upis u prvi razred. Čute, vidim da je dijete, vidim retardaciju, vidim, sve vidim. Ali roditelj ne vidi ništa. Još u ono doba nije bilo prije, evo, 40 godina, 50, nije bilo baš toliko stručnih ljudi koji bi pomogli, ili tada su vam bile samo posebne ustanove za takvu djecu i roditelj, bilo ga je sram, misli da njegovo dijete ipak može. Jer roditelj svakome njegovo dijete najpametnije, najljepše, najbolje i najzdravije, a nije. Jel? Tako da kad bi čulo da se ne može dijete upisati u redovnu školu, da mora ići na komisiju, da mora puno toga, to su bile katastrofe. Međutim, evo danas se puno više vodi brige, imamo puno više ustanova, puno više ljudi koji se bave, puno više ljudi koji se bave uopće socijalizacijom takve djece. Tako da ta jedna bombastična situacija kod roditelja polako i oni ozdravljaju prihvaćanjem tog djeteta, uči ih se kako pristup toj djeci dalje. Ta djeca su okružena i stručnom pomoć, idu u vrtić pa imaju tamo stručnu pomoć, pa ide 2-3 puta tjedno isto tako na nekakve dodatne edukacije i to. Tako da, ja bi zapravo, evo, mogla samo preporučiti roditeljima da što prije prihvatim da imam dijete s posebnim potrebama, ja zapravo ulazim u mir,
i ulazim u jednu radost. Bože, hvala ti. Bog jedini zna zašto ja imam dijete sa posebnim potrebama. Jer tu se roditelji često pitaju zašto baš meni, zašto baš nama. Ne znam, mi stručnjaci to ne znamo odgovoriti, ali dragi Bog ima. Jer masu puta kad razgovaram s roditeljima čija djeca već imaju 10, 15, 20 godina, ja najčešće čujem, Bože, ovo nam je dijete dar. Ovo nam je dijete dar, po ovom djetetu smo mi obitelji ovo, po ono, ona druga djeca su nam toliko prihvatila ovo. Znači, to je dijete nekakav centar ljubavi iz kojega izlazi i žarava i ljubavi, sve. Jednostavno nemoguće je to rastumačiti. Evo, neke stvari ni mi stručnici ne možemo protumačiti. Zašto je nešto, a vidimo da je dar. Dakle, za vas je obitelj najvažniji savjet koji biste vi dali obiteljima ako se dogodi dijete s poteškoćama da probaju prihvatiti. I da će na kraju... Niti ne probat. Ja bih prosto rekla, ma morate, ali ono s puno ljubavi bi rekla, ma znate, ako hoćete biti sretni i ako želite da to dijete s vama bude sretno, vi prihvatite tu situaciju, radujte joj se i živite najnormalnije. Najnormalnije. Bez srama, bez ičega, još uvijek danas postoji nekakav sram, nešto. Nema, koji sram? To je bolest kao neko ima karcinom, nekom slomio, ima prometnu nezgodu, nesreću. Ali evo, negdje se dogodilo, vjerojatno nekakvim genima, nekako premještanje nečega i dijete se rodilo takvo, ja? Statistike kažu da oko 80% brakova se obično raspadne ukoliko se dogodi dijete s poteškoćama. Pa ne znam, ne bi baš, nisam toliko sad više u tome, međutim istina ima da se raspadaju, ali ja hvala dragom Bogu poznam više onih koji su se spojili zapravo, preko tog djeteta su postali bliži. E, vidite, tu i mislim da bi to trebalo biti, da bi to trebao biti ishod, da i jedan i drugi shvate koliko su potrebni zajedno tom djetetu i kako jedan sam tom djetetu neće moći dati toliko koliko zajedno. Ej, to zajedništvo. Možda im je evo i dijete to. Dijete nosi križ da bi tati i mami bilo bolje. Znate, mi nikad to ne znamo. Ko za koga nosi. Samo znamo da Isus za sve nas nosi. I ako evo stanemo pod taj Isusov križ, onda i svoj prihvaćamo. Evo, s ovom lijepom misli ćemo završiti ovaj razgovor. Hvala vam puno. Molim. Hvala vama. Doviđenja. I evo nas na kraju i ove emisije Put srca. Nadam se da nam je svima postalo jasnije kako je najvažniji zadatak očeva i majki zapravo odgojiti dijete. Jer najteži posao na svijetu je odgojiti čovjeka, čovjeka sposobnog za ljubav. Zato je potrebno puno ljubavi, vremena i strpljenja, ali i puno Božje pomoći. S vama su ovaj put bili tonski realizator Jure Vasilj, urednica i voditeljica Paula Tomić i mi se čujemo za 7 dana kad ćemo govoriti o važnosti prihvaćanja situacija koje nam život donese. Do tada hodajmo putem srca i slušajmo se i svako vam dobro.